Još ćemo o Dodiku. Općinsko vijeće Tuzla danas je jednoglasno podržalo prijedlog da se protiv Milorada Dodika pokrene kaznena prijava zbog njegova negiranja zločina na kapiji i Markalama. Od visokog predstavnika zatraženo je da Dodiku zabrani političko djelovanje. Vijećnici upozoravaju, ukoliko sve ipak ostane samo na priopćenju OHR-a i kritici Dodika, Tuzlanci će od državnih organa tražiti i da Valentin Incko bude proglašen nepoželjnom osobom. Žrtve masakra i njihove obitelji teško su povrijeđene lažima Milorada Dodika. Došlo je vrijeme kako je zaključeno da visoki predstavnik smijeni Milorada Dodika i udalji ga iz politike. Inače, ne prihvataju saopćenja ako ih ne prate sankcije. Ne poduzimajući nikakve konkretne mjere iz svojih ovlaštenja koja ima prema Miloradu Dodiku, želi samo dobiti na vremenu i u stvari želi da se stvar smiri i da zaboravimo na to. Kćerka mi je ranjena na kapiji. Čovjek koji ne pripada Bosni ne može biti samo kritiziran u saopćenjima, kaže Mensur Alić. I uradit ću ono što je uradio novinar Iraku Buš, a ja ću raditi ovaj saopćenje ovako OHR-a baciti. Zahvaljujem. Ako sve ostane na saopćenju i kritici, Tuzlaci idu dalje. Podnijeti zahtjev nadležnim državnim organima kojima prema Bečkoj konvenciji traži da gospodina Valentina Incka proglasi nepoželjnom osobom. Sad su na potezu visoki predstavnici pravosuđe. Sok koji je Dodik bacio na najtežu ranu Tuzle ne smije ostati bez kazne.